Prvi dvoboj 18. kola odigrali su na prohladnom gradskom vrtu pred 1456 gledatelja Osijek i Slaven Belupo. Osijek je bez pobjede više od mjesec dana, zadnji su put slavili 28.10. kada su u gradskom vrtu slavili Lokomotivu. Nakon poraza od Hajduka u četvrtfinalu kupa, Zoran Zekić nije mogao računati na Šoršu i Bobana zbog ozljeda, a ostavio je Bočkaja i Ejupija na klupi. S druge strane, Slaven se stabilizirao u posljednja dva kola, sastav Tomislava Ivkovića svladao je Rudeš i Istru. U ovaj susret Slaven je ušao kao sedmi sastav lige, a u postavi nije bilo Bistrovića, Međimorca te Telušija s kojim je raskinut ugovor. Osijek je krenuo vrlo čvrsto i preuzeo loptu odmah od prve minute. Prvu prigodu imali su u četvrtoj kada je nakon ubačaja Lopesa 5 metara pokušao Grezda, ali je pucao pored gola. U 10. minuti odgovaraju gosti, Rebernik pronalazi Trebotića, njegov udarac sa ruba kaznenog prostora dira, čini se, nekog od igrača Osijeka, no i taj pokušaj zaustavlja Malenica. U 17. minuti Osijek dolazi u vodstvo nakon što je obrana Slaven Belupa odbila jednu loptu iz 16 terca, ona je pala ravno na nogu Dmitra Lope koji zabija za 1-0 prvi izgoditak Ukrajinca od 13. svibnja, točnije od prošle sezone. Slaven je odgovorio u 21. minuti vrlo lijepom akcijom koju je započeo Buadla koji se na centru riješio trojice igrača Osijeka i donio loptu Reberniku. Na povratno je još jednom Buadla, no njegov udarac desnom nogom brani Malenica. U 28. minuti Grezda je povukao protunapad, pronašao Marića, on proslijedio Hajradinoviću, a udarac najboljeg strijelca Osijeka pogađa vratnicu. U 37. još jednom Osječani pogađaju okvir gola, Marić je vratio loptu Krgiću koji sa ruba 16 terca puca lijevom, ali pogađa Gredu. Na početku drugog dijela pokušao je Tomislav Ivković sa zamjenom osvježiti svoj sastav, izašao je Bogojević, ušao Kendeš, ali ništa se nije pretjerano promijenilo. Nastavio je Osijek s pritiskom i u 48. imali su Osjećani prvu priliku, Grezda pronašao Marića, a Marković izbio ispred Hajradinovića koji je dolazio na taj ubačaj napadača Osijeka. U 51. minuti Osijeku je opravdano poništen izgoditak Grezde zbog zaleđa. U 63. Osjećanima je opet ispravno poništen još jedan izgoditak zbog zaleđa u kojem je bio Marić nakon što mu je loptu spustio Barać. U 65. u solo prodor krenuo je Mile Škorić, donio loptu do kaznenog prostora, predao je Lopi, njegov udarac je neprecizan. Osijek je nastavljao s pritiskom u 73. nakon slobodnog udarca Hajradinovića, Marić pokušava glavom, no puca pored gola. 3 minute kasnije još jednom Marić, ali njegov udarac brani Marković, da bi u 77. Osijek povećao prednost. Mudražija koji je minutu ranije ušao u igru, predao loptu Krgiću, on se dugo namještao i sa ruba 16 terca lijevom nogom sladao Markovića za 2-0. Do kraja su Osjećani uspjeli stvoriti još nekoliko prilika. U 87. nakon kornera neometan glavom puca Škorić ravno u Markovića.
U 91. je pobjegao Grezda, pokušao pucati, njegov udarac leđima blokirao Katić i posljednju priliku u ovom dvoboju imao je Slaven Velupo nakon centar šuta. Vrljičak je na drugoj stativi, no puca pored gola. Osijek došao do 32 boda, pokušat će ovu pobjedu oplemeniti u sljedećem kolu kada u goste dolazi Rudeš, a Slaven u sljedećem kolu gostuje kod Rijeke. Imali smo, ajmo reći, u prvom poluvremenu nekoliko situacija gdje smo ozbiljno zapretili, gdje smo možda mogli zabiti taj gol. Ideja je bila da u drugom poluvremenu Osijek držimo, ajmo reći, u toj nekoj napetosti, da ili održimo ono taj 1-0 pa da smo u igri skroz do kraja, da bi uspjeli pred kraj ili u toku utakmice izjednačiti, jer bi onda došlo do lagane nervoze. No međutim, riješio je utakmicu Mali Grgica jednim fantastičnim potezom, izvrsnim golom, tako da se onda tu u tom momentu se prelomilo i više nije bilo onda mjesta niti vremena. Zaista čestitam svojim igračima, ponosan sam danas kako su odigrali utakmicu. Imali smo bezbroj šansi, imali smo nervozu, eto, to je zadnje trčini terena, ali ovo sve drugo je manje više bilo jako dobro. Bili smo danas pod velikim pritiskom, ona nam je treća utakmica bila u 6 dana, tako da sam zadovoljan jako kako smo s energetske strane to sve izveli. Najbitnije u trenutku zapravo pobjeda, ali me veseli jako igra i nadam se da ćemo to održati još ova zadnja dva kola.